Poštovani gledatelji, pratitelji Večernjeg lista, dobra večer sa stadiona Rujevica u Rijeci. U sastavu naši majstori razminiranja Bošnjak, Gaurić, Rezmar, Stipčević, Jambor, Hoppe, Delač, Elis, Takler i Erlić. Pjesak još jedan put, to je najbolja repka, prika trebate, slobodno zvojte. Hvala. Dakle, ovo je bilo predstavljanje riječkih pirotehničara koji su deaktivirali za ostalu minu iz Drugog svjetskog rata. Predstavio ih je službeni spiker ovdje na utakmici, poznato televizijsko lice Frano Ridjan. Dakle, sat i 15 minuta je prije početka utakmice Hrvatska-Letonija na Rujevici. Stadion još uvijek je prazan, dakle navijači tek pristižu na stadion. Pratili smo ih danas u centru grada, oni su pješice išli od centra grada do Rujevice, to je šetnja od dobrih pola sata. Dakle, oko 20 sati bi stadion trebao biti pun, ako ne pun, onda gotovo pun, ali sigurno će 20:45 ovdje biti 8125 gledatelja s plaćenim ulaznicama, skupljenim ulaznicama. Dakle, to je puni kapacitet Rujevice koji je rasprodan u samo jedan dan, kako su nam rekli ovdje u Rijeci. Navijači polako pristižu. Evo, ovdje ćete sad vidjeti i oca Luke Modrića, Stipu Modrića. On je već na svojoj poziciji. Zamolili smo ga da da jednu izjavu, međutim, zamolio je da ga ipak toga poštedimo, da on kaže da on nikada ne daje izjave. Htjeli smo samo čuti njegovu prognozu utakmice Hrvatska-Letonija. Vrijeme u Rijeci je toplo, izuzetno uvjet.
prognoza rezultata? Prognoza rezultata? Hvala vam. Štovani. Evo, s ovim optimističkim prognozama završit ćemo ovo javljanje sa Rujevice u nadi da će doista tako i biti, da će Hrvatska upisati nova tri boda u kvalifikacijama za Europsko prvenstvo i još se više približiti završnom turniru u Njemačkoj sljedeće godine. Lijepi pozdrav sa Rujevice.